Dobro večer i dobrodošli u prvo izdanje emisije Abraš Media Žurnal. Tema emisije je obrazovanje u podijeljenom društvu, korupcija i kriteriji pri izboru udžbenika. Dobro večer i dobrodošlicu želimo i našim večerašnjim gostima, gospodinu Esadu Đeliloviću, ministru nauke, obrazovanja, kulture i sporta u Hercegovačko-neretvanskom kantonu i profesoru književnosti iz Sarajeva, gospodinu Namiru Ibrahimoviću. Dobro večer. S našim večerašnjim gostima razgovarat ćemo o problemu u obrazovnom sistemu Bosne i Hercegovine, pa predlažem da u samom uvodu emisije pogledamo prilog nakon kojeg se vraćamo u studiju. Bosna i Hercegovina je podijeljeno društvo. O utjecaju trenutnog sustava obrazovanja na cementiranje takvog stanja govori nam pisac i asistent na katedri za književnost Filozofskog fakulteta u Sarajevu, Nenad Veličković. Prije 3 godine bio sam član jednog tima koji je po želji Otvorenog društva Bosne i Hercegovine i agencije Promente imao zadatak da ispita, istraži sadržaje čitanki i udžbenika jezika u Bosni i Hercegovini. I na taj poziv sam se rado odazvao jer su moja iskustva i kao pisca i kao nastavnika i kao roditelja djeteta koje je pohađalo osnovnu školu u Bosni i Hercegovini bila loša. Naime, moje mišljenje je da tada bilo da čitanke zapravo ne odgovaraju ni potrebama ovog društva, niti standardima kako ih ja zamišljam u vezi sa obrazovanjem i sa književnošću. Sadržajima čitanki zapravo rukovode i da ih određuju interesi nacionalnih elita. Ono što bi roditelji i šira javnost mislili, što pretpostavljaju da su čitanke mjesta gdje se populariše neka lijepa književnost ili neke estetske vrijednosti, one to nisu. One služe tome da se djeca što prije i što snažnije identifikuju sa kolektivnim identitetom. Svijest o ostalima ili svijest o zajedništvu se ne promoviše u čitankama niti u nastavi književnosti. Etičke i moralne vrijednosti su zapostavljene za račun favorizovanja religije i patriotizma. Ono što smo također saznali jeste da ne postoje jasni kriteriji kako se biraju pisci u čitanke, ne postoje jasni kriteriji kako se biraju djela, ne postoje jasni kriteriji kako se iz djela biraju odlomci. Dakle, jedino što se može jednom ozbiljnom analizom utvrditi jeste da to nisu estetička nikakva mjerila ili je postojala jedna ideja negdje od 2002. ili 2003. koja se zvala zajednička jezgra, znači ideja da ono sve čitanke u Bosni i Hercegovini imaju neki minimum zajedničkih autora, ali od toga se vremenom odstupilo. I naravno i isti autori su bili zastupljeni različitim djelima. Tipa da ono Šantić je autor, ali ga onda, ne znam, u srpskoj čitanci uvrste pjesmu Moja otadžbina, a u bošnjačkoj recimo Veče na školju ili Emina. Smatrao sam da nije dovoljno samo kritikovati ili ukazivati na to da stvar ne valja, nego da je sljedeći bitan korak ponuditi alternativu. I u tom smislu jedan tim od 10 mladih autora je prije 2 godine uradio čitanku za 5. razred koja se zove Svezame otvori se, sa idejom da pokažemo kako je moguće napraviti drugačiji udžbenik. Dakle, udžbenik u kome su oba pisma ravnopravna, udžbenik u kome je svaki tekst interpretiran na način da se jasno pokažu njegove etičke vrijednosti važne za moralni razvoj djeteta, udžbenik koji poštuje rodnu ravnopravnost u smislu da ostavlja mnogo više prostora autoricama, udžbenik koji je svjestan savremenih tendencija u vezi s autorskim pravima i koji vrlo jasno navodi porijeklo svih sadržaja koje navodi, udžbenik koji je po našem mišljenju, ali po mišljenju stručnjaka, savremeno urađen tako da komunicira sa potrebama i željama djece i generacije koja je već dugo vremena vezana za internet i za kompjutere. Mi smo pokazali u jednoj analizi šta sve ne valja, ali sad govoriti da ne valja i ne znam, plakati ne znači ništa. Mi smo rekli ne valja zbog tog i zbog tog, evo kako može i sve smo riješili.
A ispalo je da to sve što smo riješili, da je zapravo to trenutno neprihvatljivo. Prema tome to pokazuje vrlo jasno ko vlada u sistemu i za kakve vrijednosti se zalaže.